Odpor je naša dužnost. Priče o svetoj zemlji pogledi u daljinu, slikanje sa tri prsta navodno na kosmetu, šaranje patriotskih grafita i slične stvari nisu nešto što osuđujem. Lepo je to, ali to su emocije, a činjenice su da za te gospodin Vučić nije ništa kriv. Da nema veze što izdaje kosmet i zadužuje zemlju dok pljačka građane, pa im onda nudi uz priču da smo ekonomski tigar jeftin parizir. Gospoda koja se nude na sljedećim izborima su obezbeđena samim učešćem na istim, dobit će određenu sumu novca, neko da obara druge liste, neko da da veći legitimitet izborima. Uspešniji će uspjeti da se uvale u skupštine lokalnih samouprava, a najuspešniji u Narodnu skupštinu. A sve će to građani, izmučeni inflacijom, financirati. Uspon desnice u svijetu više nije nikakva novost, Najnoviji uspjesi desničarskih stranaka u Argentini gdje je izabran desničar prozapadnog narativa, ali i uspjeh desnice u Holandiji govori da se sve to zbiljno menja. Za razliku od tih zemalja gdje je desnica konkretna u Argentini žele promjenu valute i promociju kriptovaluta kao sredstvo plaćanja a u Holandiji nameravaju da se izbore protiv migranata što građanska društva doživljavaju kao tragediju uspeh desnice u Srbiji svi doživaljavaju kao komediju. Ovakve stvari nisu novosti ako se zna da je naša moderna desnica izašla gotovo kompletna iz istog lonca u kome se krčkala. Desnica današnja u suštini je nastala 80. godina sa glavnim ciljem povećanja nacionalnih tenzija i izazivanjem sukoba, a sa krajnim ciljem rasturanja države i prebacivanjem kapitala, koji uopšte nije bio mali. Iz posjedovanja države i društva u ruke multinacionalnih kompanija i malog broja pojedinaca koji su vezani uglavnom za zapad dok se manjina bogati većina građana treba da se privede nameni, te da budu poslušna radna snaga u matičnoj zemlji, a ukoliko se ukaže potreba i da se presele u zemlju koja ih okupirala. To se ranije zvalo odliv mozgova, ali danas zbog lošeg nataliteta i nedostatka radne snage iz naše zemlje odlaze građani bez obzira na stepen stručne spreme. Ali da se vratimo na ulogu desnice kod nas u ovom trenutku. Desnica u svetu često zastupa interese krupnog kapitala iz koga često i potiče interese industrijalaca, vodi borbu protiv migranata, vodi računa o problemima lokalnih samouprava i sl. Dok kod nas je desnica fenomen gdje zastupa interese same sebe. To jest do kapitala ljudi koji predvode desne opcije najčešće su došli iz državnog budžeta, a svoj posao nikada nisu ni imali. U radnim knjižicama prva radna mesta su im ili u državnim firmama ili onim uspešnjima mesta narodnih poslanika. Kod nas se dešava nešto još čudnije. Kad pogledate oko sebe sve češće vidite migrante da voze autobuse, rade u kioscima brze hrane ili na poslovima održavanja zgrada. Ti jadni ljudi dolaze iz slabo razvijenih zemalja i ovdje rade u nehumanim uslovima, ali kao što levicu ne zanimaju uslovi u kojima oni rade, tako ni desnicu ne zanima to što obaraju cenu rada našim građanima. Deklarativne su obe opcije i dok nas jedni ubeđuju da samo postanemo članovi velike porodice Evropske unije i sve će biti bolje. Drugi nas ubeđuju da treba da se držimo krsta i tri prsta i odlazak na Kosovo i Metofiju predstavljavaju kao zaštitu nacionalnih interesa, dok čute o tome koje je taj ko izdaje kosmet potpisivanjem međunarodnih sporazuma poput onog iz Brisela ili Vašingtona. Levica u svijetu bavi se globalnim temama, dok je desnica više vezana za takozvani lokal patriotizam. Ovdje je i to obrnuto, tako desnica priča o svakom mestu u Ukrajini sukobima u svetu, a levica se više bavi komunalnim pitanjima. Ali zajedničko, nažalost, za obe opcije je da pitanje imovine i prelaska iste iz ruku građana u ruke Tajkuna ili multinacionalnih kompanije ne žele da pominju. Zajedničko svima u ovoj kampanji je to da pitanje imovine gledaju kako da prećute. Naime, kad se vozite bivšim autoputem kroz Beograd vidite uglavnom kriminal i korupciju, tako iz smera ka Novom Beogradu najlazite na Beograd na vodi koji je simbol toga, ali time se zaista jesu bavili pa nemam razloga za kritiku dodatnu. Mogu samo da postavim pitanje da li im nije čudno da kad se dođe do Mosta Gazele svi možemo vidjeti zgradu ložionica koja je renovirana za neverovatnih 52 miliona evra. Ako nastavite dalje tim putem sa desne strene vidite stari Savski most koji vlast želi da sruši, buka tramvaja smeta stanirama Beograda na vodi i namerno je dozvolila da se most zapusti kako bi građani to lakše prihvatili. Istim putem ako nastavite dalje vidite Sava centar. Nekad ponos države je danas vlasništvo Miroslava Miškovića prodat za 21,9 milijuna evra ili 219 evra po metru kvadratnom. Dalje tim putem ne na kulu Genex koja je prodata za sličan iznos Acibo Sancu. Ovim putem se najbolje vidi odnos države prema imovini. Više je uloženo u krećenje nego što vrede Sava Centar i Genex. Vučićev režim je odgovoran za ove poteze i vlada Srbije, u to nema sumnje, ali opozicija je odgovorna za to što narod skreće sa tema imovine na priče o lepom životu u Evropskoj uniji ili pećinskom nacionalizmu folklornog tipa. Građani će u nastavku kampanje gledati njihove sukobe najčešće kečerskog tipa. će o ideologijama, geopolitikama, ali se imovine kao ni odgovornosti Aleksandra Vučića niko setiti neće. Ovo je jedan od glavnih razloga zašto desnica u Srbiji nema uspjeha. Priče o svetoj zemlji, pogledi u daljinu, slikanje sa tri prsta navodno na kosmetu, šaranje patriotskih grafita i slične stvari nisu nešto što osuđujem. Lepo je to, ali to su emocije, a činjenice su da zaistete te gospodin Vučić nije ništa kriv da nema veze što izdaje kosmet i zadužuje zemlju dok pljačka građane, pa im onda nudi uz priču da smo ekonomski tigar jeftin parizir. Gospoda koja se nude na sljedećim izborima su obezbeđena samim učešćem na istim dobit će određenu sumu novca, neko da obara druge liste, neko da da veći legitimitet izborima. Uspješniji će uspjeti da se uvale u skupštine lokalnih samouprava, a najuspješniji u Narodnu skupštinu a sve će to građani, izmučeni inflacijom, finansirati. Srbi su kontraofanziva narod sa kasnim paljenjem, to jest mi smo narod koji je pred početak Velikog rata u Skupštini raspravljao o Međama i Tarabama, a ozbiljili smo se kao narod tek kad je rat počeo. Reagujemo samo kad više nemamo kut, a ovoga puta većina stanovnika je baš u takvoj situaciji iskreno bi više voleo da reakcija naroda bude pre izbora. Ali koliko znam našu historiju promjena vlas se menja ili u ratnim uslovima prvi i drugi svetski rat ili posle izbora kao 2000. godini. Ovo što znam ja još bolje zna režim koji je već spremio svoje tabloide koji će u narednom periodu najavljivati nerede na ulicama, kojima će se priviđati strane službe koje ruše državu a sve će to raditi u cilju zaštite nelegalno stečene imovine i ostanka na slobodi. Od opozicije ovakve kakva je danas nemamo se čemu nadati, njih je moguće otrgnuti iz zagljaja Vučića, ali samo ako se više budu plašli naroda od njega što do sada nije bio slučaj. Za sad još uvijek imaju veći strah od Vučića, službe, stranih amabasada pa i od multinacionalnih kompanija nego od sobstvenog naroda pritisnuti sa svih strana mi ćemo pobediti jer duboko vjerujemo u naš inat, ali nažalost on proradi samo kad više nemamo kud i kad smo sve izgbili tad se probudimo. Uvek naravno uz veliku štetu, ali i to je sudbina naroda koju svi mi hteli to ili ne delimo. Iako je danas atmosfera sumorna i to se može lako promeniti, a o tome najbolje govore događaj iz februara ove godine. Ali i iz jula 2020. godine, kad je narod pritisnut zaključavanjem izašao bez poziva bilo koje stranke da se bori protiv zaključavanja i time pokazao da im politički vođa nije potreban. Verovatno će tako biti i ovoga puta ulica će odabrati vođu. Što više ovo bude trajalo, to će i narod biti radikalniji u svojim zahtjevima koji su apsolutno legitimni svestan sam dok ovo pišem da je ovo hibridna okupacija protiv koje se moramo boriti iako naš narod u tome baš i nema puno iskustva jer je okupator nevidljiv, ali i to treba shvatiti kao deo sazrevanja. Rumunski mislilac Kodreanu rekao je da ako imate jedan metak ispred sebe neprijatelja, a pored sebe izdajnika, iskoristite ga za izdajnika. A kod nas je sve učestalija poruka kad nepravda postane zakon otpor je naša dužnost. Objavio Ljubomir Stefanović